dragi posjetitelji, dragi Zagrebčani, dragi aktivisti, svi vi koji ste se danas okupili ovdje na Cvjetnom trgu i želite podržati, dakle plesati, bubnjati, veseliti se i podržati ratifikaciju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Dobar vam dan i dobrodošli. Dakle, pozdravljamo sve vas koji ste tu došli slučajno, posebno pozdravljamo sve vas koji ste tu došli namjerno. Znate da je danas dan u kojem ćemo lomiti lance, u kojemu će cijeli svijet, pa i mi u Zagrebu i u Hrvatskoj, plesati protiv nasilja nad ženama. Kako to biva na početku ovakvih svečanih prigoda, osim što ćemo plesati, protestirati, zabavljati se i pokušati privući pozornost ponovno kada je riječ o borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelju, pozdravljamo i naše drage goste koji su već godinama, odnosno 3. godinu s nama. S nama je kao pokrovitelj protekle 2 godine, pa tako i ove, predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović. Gospodin Josipović u zadnjim satima mandata, nadamo se da će i novoizabrana predsjednica iduće godine podržati borbu protiv nasilja nad ženama, kako je to godinama činio gospodin Josipović. Već od sutra, naravno. Mislim da sutra neće imati vremena, ali od preksutra sigurno. To je u redu. Dakle, pozdravljamo gospodina Josipovića, pozdravljamo zamjenicu gradonačelnika grada Zagreba, gospođu Sandru Švaljek, i pravobraniteljicu za ravnopravnost spolova, gospođu Višnju Ljubičić. Dakle, da krenemo redom, trenutačno u cijelom svijetu protestiraju, naime milijarda pleše, Hrvatska je dio svijeta, dio 206 zemalja u kojima se događaju ovakve slične aktivnosti, performansi. Naime, već 3. godinu smo zaredom u kampanji Milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Ovog trenutka, dakle nešto ranije ili kasnije, ovisno o vremenskim zonama, u 206 zemalja u svijetu žene i muškarci će bubnjati, protestirati i plesati kako bi još jednom upozorili na nasilje koje svakodnevno žive djevojčice i žene u svijetu. Nasilje nad ženama, uključujući i obiteljsko nasilje, jedan je od najtežih oblika rodno utemeljenog kršenja ljudskih prava u Europi, koji je, nažalost, još uvijek obavijen šutnjom. Obiteljsko nasilje nad ostalim žrtvama poput djece, muškaraca i starih osoba također je prikriveni fenomen koji pogađa previše obitelji da bi se mogao ignorirati. Stoga smo danas ovdje i danas ponovno glasno kažemo ne nasilju. Danas je naravno simboličan dan, Valentinovo je dan zaljubljenih ili dan ljubavi, dan u kojemu se još jednom svi moramo podsjetiti naravno da ljubav isključuje nasilje, bilo kakvo fizičko, psihičko, bilo koja vrsta nasilja ne ide uz ljubav. Jedinstveni podaci, nažalost, o učestalosti nasilja nad ženama za Europu ne postoje. Mnoge zemlje članice provode sve učestalija istraživanja da bi izmjerile opseg nasilja nad ženama u svojoj zemlji. Pregled tih istraživanja nam sugerira, nažalost, da je 1/5 do 1/4 žena iskusila fizičko nasilje jednom tijekom svoje odrasle dobi. Više od 1/10 žena pretrpjelo je seksualno nasilje koje je uključivalo primjenu sile i brojke za sve oblike nasilja dosežu 45%. Većinu takvih nasilnih djela čine muškarci u njihovoj neposrednoj društvenoj okolini, dakle najčešće partneri ili bivši partneri, i nažalost Hrvatska nije iznimka. Više o akciji Milijarda ustaje čućemo sad od organizatorica kampanje Rade Borić i Sanje Cesar, pa evo, pozivam vas da ih pozdravite. Drage sugrađanke i sugrađani, dragi gospodine predsjedniče, draga zamjenice gradonačelnice i pravobraniteljice, hvala vam još jednom što ste svi ovdje s nama. Hvala vam još jednom da i Zagreb, a i cijela Hrvatska, budući da u ovom trenutku se pleše u Koprivnici, Križevcima, Zadru, Rijeci, Puli, Splitu, Slavonskom Brodu i Osijeku, da smo dio globalnog pokreta protiv nasilja protiv žena i djevojčica. Hvala vam još jednom. Mi ovaj puta želimo naglasiti da je važno da Hrvatska i ratificira Konvenciju o sprječavanju i zaštiti žena koje su preživjele nasilje. Svi naši susjedi su to napravili, vrijeme je da to napravi i Hrvatska. Još jednom zahvaljujem posebice ovaj puta muškarcima koji ćete danas čuti ovdje. I muškarci su protiv nasilja protiv žena i nasilja protiv svih obespravljenih. Tako da ovaj puta zahvaljujem muškarcima koji će čitati male dijelove iz konvencije da vidite zašto je konvencija važna. Hvala vam još jednom. Danas
su ovdje s nama na Cvjetnom trgu aktivistkice i aktivisti iz udruga koje su organizirale ovaj događaj. Prvenstveno Centar za ženske studije, Zajednica Saveza udruga osoba s invaliditetom Hrvatske, Roda, Roditelji u akciji, CESI, Ženska soba, Udruga sindikata bicikalista, Savez, Socijaldemokratski forum žena, Gradska organizacija Zagreb, Inicijativa I gdje je ovdje ljubav, Udruga Kamensko i sve to uz podršku Grada Zagreba, Ureda gradonačelnika, Službe za promicanje ljudskih prava i Ureda za informiranje Europskog parlamenta te brojni građani I građanke.